Dosta kritika izazvao je prijedlog zakona o sjemenu, sadnom materijalu i priznavanju sorti poljoprivrednog bilja koji bi Hrvatski sabor uskoro trebao raspraviti u prvom čitanju. Je li to udar na domaće sjeme koje se tradicionalno uzgaja na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, kako tvrde udruge okupljene u inicijativu Sjeme je naše ljudsko pravo, ili se baš takvim autohtonim sortama želi otvoriti veći prostor na tržištu, kako je to nedavno u studiju 4 kazao predstavnik Ministarstva poljoprivrede. Prije razgovora pogledajmo priču koju je snimio kolega Ivica Grudiček. Lijep pozdrav, drage naše gledateljice i gledatelji iz Vidovca. Kraja koji je, pa diljem Hrvatske i Europe, poznat po varaždinskom zelju. I upravo je to zelje othranilo i podiglo brojne obitelji kroz desetljeća. No, vjerovali ili ne, gotovo je iščezlo s naših polja, no ipak obitelj Cafuk uspjela je sačuvati autohtono domaće sjeme varaždinskog zelja. Gospođa Marija Cafuk je ovdje s nama. Dobar vam dan, dobro nam došli u emisiju. Kako ste uspjeli to sačuvati? I vidimo, danas je zapravo certificirano i na europskoj razini. Dobar dan vama. Pa dobro, borba sa tim varaždinskim zeljem počela je prije 12 godina. Znači, kada smo u suradnji sa Varaždinskom županijom, općinom Vidovec i naravno državom Hrvatskom počeli razno razne pokuse da dokažemo da to varaždinsko zelje je stvarno specifično i najbolje, pogotovo najbolje za kiseljenje i za pravljenje sarme, kada smo radili čitav niz pokusa, čak smo išli do te mjere da smo posebno znači sijali, sadili, presadnice kontrolirali, pa sve do kiselog zelja, gdje smo posebne kantice imali svih gdje je bilo napisano, i da bi onda to dali na analizu u Ruđer Bošković, u Agronomski fakultet, isto nam je tu puno pomogao, i da bi došli do zaključka da stvarno ta naša čuvana sorta sjemena koja se čuvala, znači, od generacije, generacije, od bake, prabake, da ne nabrajam, da je stvarno ono specifično i najbolje. A najbolje, znate, i puno puta sam isticala, ima onu specifičnu žutu boju, tanak list, toliko tanak list da se vide obrisi prsta. Domaćice ga naravno jako vole jer se lako savija sarma. I tako da smo uspjeli to naše sjeme zaštititi, odnosno zelje zaštititi na europskom i na nacionalnom nivou. Da niste, hipotetski govoreći, da niste uspjeli zaštititi, što bi danas ovdje nicalo na vidovečkim poljima? Pa gledajte, da nismo uspjeli zaštititi to naše vidovečko, odnosno varaždinsko zelje, na našim poljima bi bilo čitav niz hibrida koji po prinosima, moramo i to napomenuti, prinos jednog hibrida na hektaru je negdje 60.000 kilograma, dok je prinos varaždinskog zelja 30.000 kilograma, znači polovica. To varaždinsko zelje u stvari bi trebalo biti duplo skuplje nego ovo, ali gledajte, mi Vidovčanci smo srcem vezani za to zelje i mi ga naravno makari su i prinosi manje koristimo i sademo. Trenutno je u saborskoj proceduri i ovaj novi zakon o sjemenu. Koje je vaše mišljenje o njemu? Bilo je dosta i prijepora i dosta tih javnih rasprava. Mnogi se boje da bi to zapravo i značilo da i mali OPG-ovi bi mogli imati dosta problema i troškova ako će morati i certificirati i zapravo kupovati to sjeme. Gledajte, što se tiče zakona o tom sjemenu, stvarno ima dosta prijepora, dosta pisanja. On je sada u zakonskoj proceduri. Što se tiče mojeg mišljenja, mislim da ne trebamo razdvajati, ne znam, neke ekološke udruge se javljaju. Da za mene je i onaj mali koji ima sačuvanu sortu, ne znam, od 100 grama, kilogram i 50 kilograma, za mene je to nacionalno bogatstvo i svaka zemlja bi trebala takve proizvođače i štititi to i naravno i cijeniti to. Isto tako, mislim, meni je to u istom rangu kao i narodna nošnja, nekog kraja se cijeni, tako i to sjeme je nosilo kao i ovo naše varaždinsko zelje. Ovaj naš kraj ne smijemo zaboraviti, ovaj naš kraj je ekonomiju našeg kraja izdigla varaždinsko zelje.
Sam taj zakon o sjemenu, ako stupi na snagu, kome bi on i mogao pogodovati, ako ne malima, onda možda nekim uvoznim lobijima? Gledajte, ako će se izglasati da moramo, ne znam, sijati, saditi certificirano sjeme, ne znam, pšenice, krumpira, naravno da će to pogodovati uvoznim lobijima, a nazadovati poljoprivredne proizvođače, jer poljoprivredni proizvođači su znali sijati i tavanušu, jest da je prinos nešto manji, ali opet nije toliko mali da ne bi pokrio troškove i da ne bi ljudi nešto zaradili. E, onda će biti problem. Ali mislim da neće to biti. Nadamo se. Evo, gospođo Safu, hvala lijepa na razgovoru. Hvala lijepa i vama. Eto, i mi se ovdje odjavljujemo iz vidovečkog kraja koje možemo reći i u Hrvatskoj poseban, jer ovdje nećete pronaći polja koja su pod korovom, nego još uvijek ljudi se bave poljoprivredom i koliko toliko od te poljoprivrede žive. Hvala našem vrijednom Ivici i njegovoj gošći. A mi ćemo nastaviti razgovor video vezom s gospođom Marijanom Petir, saborskom zastupnicom i predsjednicom Saborskog odbora za poljoprivredu. Dobar vam dan. Dobar dan, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Evo, čuli smo gospođu Cafuk. Čini mi se da ona može biti mirna jer ona sije certificirano sjeme. Pa prije svega pozdravljam gospođu Cafuk i sve naše proizvođače varaždinskog zelja koje je doista odlično, posebno kad se radi sarma. Bila je tu velika borba jer smo mi na kraju na evropskoj razini morali dokazivati da je Varaždin u Hrvatskoj, a ne negdje drugdje, kako bi uspjeli i to sjeme zaštititi i na evropskoj razini. I moram priznati da je suradnja bila dobra, ali su procedure bile mukotrpne. Kad je riječ o novom zakonu o sjemenu koji je bio komentiran u ovom prilogu, moramo reći da on je ponudio neka dobra rješenja za proizvođače kako bi imali mogućnost korištenja zdravog i kvalitetnog sjemenskog materijala, ali je kroz nekoliko članaka koji nisu do kraja jasni otvorio Pandorinu kutiju i izazvao zabrinutost. Tu prije svega govorimo o članku 16 u kojem se navodi da sjeme koje se koristi za tržište, ali i ono koje se koristi za potrebe na vlastitom gospodarstvu, mora biti certificirano i dorađeno. Tu se od te odredbe izuzima ekološke proizvođače i ono sjeme koje je upisano na nacionalnu ili neku drugu sortnu listu, pa ste vi s pravom rekli, znači gospođa Cafuk je mirna po ovom prijedlogu zakona jer je kod nje situacija skroz jasna. A drugi izuzeci će se propisati pravilnikom za ona gospodarstva koja su upisana u ARKOD. I tu sad u stvari mi dolazimo do zabrinutosti koje smo svjedočili, koje su izrazile udruge. A moram reći da i mene to brine što će biti sa sjemenom koje se primjerice koristi za uzgoj i razmjenu, a nije upisano na sortnu listu obzirom da nije namijenjeno stavljanju na tržište. Također, išla sam osobno provjeriti te procedure za upis na sortnu listu i moram reći da nisam mogla pronaći čistopis pravilnika na koji način se to radi. No ono što mi kažu proizvođači, da je ta procedura dosta složena i da je jako važno da se ona pojednostavi, a kako nije besplatna, onda sigurno moramo voditi računa da se ti troškovi smanje na minimum. Također, mislimo da zakon ne može tretirati na isti način one koji koriste sjeme za vlastite potrebe i one koji ga stavljaju na tržište i da ne može na isti način tretirati male i velike proizvođače. Zato mi tražimo to pojašnjenje i da se napravi distinkcija koga i pod kojim uvjetima je potrebno izuzeti od dorade i certifikacije. I mislimo da je jako važno napisati, znači dakle jasno propisati u zakonu koji mali proizvođači, povrtlari, ratari i drugi će biti izuzeti od te obaveze i do koje površine proizvodnje. Rekla bih što točno tu mislim. Sjeme koje smo naslijedili od svojih djedova i baka ili dobili kroz razmjene sa drugim proizvođačima ne bi trebalo prolaziti postupak certificiranja ako se koristi za vlastite potrebe. Ako ga neko želi certificirati, što bi sigurno bio jedan doprinos i našoj nacionalnoj banci biljnih gena, onda te procedure moraju biti jednostavne i cjenovno prihvatljive. Ovako se čini, obzirom da u tom članku 16, kao da su
obuhvaćeni svi, premda ministarstvo kroz svoja tumačenja je naznačilo da će biti izuzetaka i razgovaralo se o tim izuzecima, ali mi se sad osvrćemo na zakon onakav kakav je. Proizvođači mi govore da je njihov dojam da se ovaj zakon nekako donosi prije svega zbog pšenice, koja se sad sije na oko 150 tisuća hektara u Hrvatskoj. A ono što mi govore proizvođači, oko 90% pšenice koja se sije je certificirano sjeme, dok je svega 10% ta takozvana tavanuša koja očigledno predstavlja problem, a od tih 10% tavanuše svega 5% je sjeme koje nije tretirano, dok ostalih 5% poljoprivrednici su sami očistili i zaštitili. E sad, tu dolazimo do jednog novog problema, jer se propisuje dorada sjemena i da tu doradu moraju provoditi ovlašteni dorađivači koji moraju imati zaposlenog agronoma na neodređeno vrijeme, što obzirom na obim posla mnogima neće biti financijski moguće, a s druge strane ovakav način provođenja dorade kako je propisan poskupit će kilogram sjemena, pa u konačnici cijenu proizvodnje hrane, a to je nešto što sasvim sigurno u okolnostima u kojima se nalazimo ne bi željeli da se dogodi. Znači, nitko nije protiv tog da se uvede red na tržište, niko nije protiv tog da se pšenica doradi kako bi se spriječila pojava i širenje bolesti, no mislim da uvjete dorade treba pojednostaviti i omogućiti poljoprivrednom gospodarstvu da to radi samo i vodi evidenciju i šalje u nadležnim tijelima. Znamo da poljoprivrednici prolaze obuke za korištenje pesticida i herbicida. To znači da mogu baratati i sa fungicidima koji u ovom slučaju bi se trebali koristiti za tretiranje tog sjemena. Znači, vjerujem da smo svjesni da ono što se odnosi na pšenicu nije poželjno i nije potrebno primjenjivati primjerice na povrtlarsko sjeme. I zato mi se čini važnim da ministarstvo u stvari zakon učini jasnijim, kako se ne bi dogodilo da se kroz zakon protrči, da ga nismo dobro razumjeli, jer vidite da u principu udruge tumače zakon na jedan način, ministarstvo na drugi, možda ga mi čitamo opet nekako drugačije, ali svakako svima nam je cilj isti, a da bi taj cilj ostvarili trebamo imati jasan zakon koji će u konačnici smanjiti probleme na minimum kako nam i cijene ne bi na kraju otišle u nebo. Mislim da na primjeru soje možda to možemo detaljnije analizirati. Soja kilogram prije certificiranja košta 2,5 kune, nakon certificiranja 7 kuna. Na velike površine to sasvim sigurno nosi veliku razliku u cijeni, a onda i u konačnici onoj cijeni koju će i potrošač platiti. Ako ne sijete certificiranu soju, nemate pravo na potporu. Znači, legitimno je pitanje poljoprivrednih proizvođača da li će se isto dogoditi sa ostalim sjemenom ukoliko se zakon ovako usvoji i ako se možda pravila ne definiraju jasnije. Ja mislim da je dobro to što je ministrica poljoprivrede proširila povjerenstvo za izradu zakona i uvrstila u to povjerenstvo napokon i poljoprivredne proizvođače, udruge, otvoren je dijalog s njima, otklonjene su neke nejasnoće, no vidimo da ovdje imamo još dvije, tri otvorene stavke na koje trebamo dobiti jasne odgovore i ne mislim da je to traženje jasnih odgovora izraz nepovjerenja. Vidimo da piše u zakonu da će se propisati iznimke, ali mislimo da bi bilo dobro to iskomunicirati prije nego što zakon bude usvojen, pa i određene ove stvari koje sam spomenula propisati zakonom, a ne pravilnikom, kako bi na kraju dobili dobar zakon, a u ostvarenju tog cilja
svi moramo jednako uložiti napore i odredbe zakona učiniti jasnijima. Evo, vi ste sad obuhvatili zapravo sve one sporne dijelove, sporne članke ovoga zakona, no zanima me, može li proizvođač autohtonog sjemena iz ovoga zaključiti da sjeme koje ima ne može stavljati na tržištu, jer ako nije deklarirano, vjerujem da to ni do sad nije mogao, ali ako zasije to sjeme i proizvede, na primjer, salatu ili raštiku, on taj proizvod može prodavati na tržištu. Jeste li vi stekli takav dojam? Znači, ja čitam zakon, evo ovdje je zakon ispred mene i jasno je u zakonu navedeno da se ovim zakonom obuhvaća poljoprivredno gospodarstvo koje mora koristiti isključivo certificirano sjeme, sorte upisano u zajednički katalog sorata Europske unije i da to sjeme mora biti dorađeno. Iz tog se izuzima, kao što sam rekla, ekološke proizvođače i one biljne vrste upisane u sortnu listu Republike Hrvatske ili druge sortne liste, a izuzeće će se propisati i za neke druge koje su upisani u ARKOD pravilnikom. Mi smo pitali ministarstvo da nam kaže što će oni u tom pravilniku, koji nije dio zakona, nego bi trebao nastati tek kad se zakon usvoji, propisati, i oni su nam rekli da će biti izuzeti mali proizvođači, da oni mogu koristiti slobodno očuvano sjeme za vlastite potrebe bez upisa i tržiti uzgojeni proizvod. Rekli su i to da će naravno to sve propisati pod zakonskim aktom, no mi mislimo da bi bilo jako dobro kada bi se kroz zakon točno definirale stvari. Znači, kada bi rekli koji mali proizvođači, na koliko oni mogu proizvoditi, a da budu izuzeti od ovih odredaba, koji povrtlari, dokoliko, da li je to do pola hektara, jedan hektar, znači to trebaju reći sami poljoprivredni proizvođači, jer mi političari tu sigurno da imamo manje informacija od njih. Dakle, kad je riječ o ratarskoj proizvodnji, je li to do 10 hektara ili do manje? Jer ovako kako je zakon postavljen, svi su stavljeni u istu ravan. A to nije logično i nije prihvatljivo, niti ima bilo kakvog smisla. Dakle, vidimo da ministarstvo predviđa da će to definirati pravilnikom, ali zbog ove zabrinutosti koja se pojavila i svojevrsnog, možda rekla bih, i nekakvog propitkivanja, ja mislim da je važno stvari sad razjasniti. Dakle, niko tu ne sumnja u dobru namjeru ministarstva i ciljeve koje su oni zadali, ali je jako važno da stvari budu potpuno jasne i da i ministarstvo bude svjesno ovih nekih komplikacija koje mogu proizaći iz obaveza koje su propisane zakonom. I kad je riječ o problemima i složenim procedurama oko upisa na sortnu listu i kad je riječ o procesima dorade, jer moramo biti svjesni da nema na svakom ćošku ovlaštenih fizičkih i pravnih osoba koje mogu biti dorađivači. Jasno vam je da dorađivači žive od velikih količina sjemena koje se dorađuje. Znači, da li će oni uopće željeti prihvatiti vaše 2, 3, 5, 50 kila koje ćete vi dovesti? Možda ćete ih voziti 200 km da dođete do nekog koji je ovlašteni dorađivač. To otvara mnogobrojna pitanja koja sad moramo raspraviti kako bi dobili dobar zakon. Dakle, mi smo svi svjesni da je ovaj zakon izuzetno važan i nema nikakvog razloga da ne uđemo doslovce u detalje koje su i udruge, ali i poljoprivredni proizvođači, oni koji njih zastupaju, stavili na stol kao određenu dilemu. Mi, naravno, kao odbor nismo sad zauzimali bilo čiju stranu, nego također, čitajući zakon, svako od zastupnika će sasvim sigurno legitimno postaviti određena pitanja u raspravi. I ako imamo različita shvaćanja o jednom članku zakona, a u ovom slučaju i o više, onda je sigurno važno u proceduri pripreme tog zakona i njegove dorade između prvog i drugog čitanja
te stvari jasno adresirati kako ne bi kasnije bilo zabune. Dakle, s obzirom da zakon ide u dva čitanja, to je zapravo dobra vijest za udruge i za proizvođače koji su, sad mi se čini, opravdano zabrinuti. Međutim, oni traže odgađanje donošenja zakona, kažu da ovako što ne postoji u EU i misle da bi trebalo pričekati dok se ne usvoji europska regulativa koja će definirati područje sjemenarstva. Ja vam moram reći da kad sam 2014. izabrana u Europski parlament, tada je Europska komisija počela sa izradom regulative koja je također bila poprilično nova, drugačija i rekli bi restriktivna upravo prema malim i autohtonim proizvođačima. Mi smo tu proceduru kroz Europski parlament zaustavili i do dan danas ta direktiva nije donesena. Mi smo sad u 2021. godini, u stvari, znači 6 godina je prošlo od tada. Pitanje je kad će biti europska direktiva gotova, jer mislim da se prema mojim informacijama izrađuje jedna stručna podloga koja bi trebala biti gotova tek u travnju ove godine, a koja će biti temelj onda za novo zakonodavstvo. Znate da se u Europi zakonodavstvo ne donosi preko noći, da to ima opsežne procedure i savjetovanja i razmjene mišljenja, tako da ne trebamo se mi opterećivati s tim da li je Evropska unija o nečem donijela zakonodavstvo ili nije. To po meni nije tema. Znači, mi imamo pravo donijeti svoje zakone. Ako želimo urediti neko područje, na kraju krajeva, donijeli smo i zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse prije nego što je direktiva na evropskoj razini donesena. Iz tog razloga što je to ozbiljan problem u Hrvatskoj. A direktivu smo donosili 5 godina na evropskoj razini jer smo bili blokirani u niz slučajeva od trgovačkih lanaca i industrije. Dakle, ne događaju se stvari preko noći. Nije sporno to da li će Evropska unija donijeti direktivu ove godine ili za 5 godina. Ako mi želimo neko područje regulirati, mi ga možemo regulirati. Ovdje po meni drugi u stvari problem. Znači, neke stvari koje kroz zakon se reguliraju mogu izazvati zabunu i dalekosežne posljedice. Naravno da nigdje ne piše, i to je pogrešna informacija u javnosti, da se zabranjuje autohtono sjeme. Nigdje to ne piše. Ali procedura da bi vi certificirali sjeme, da bi došli na sortnu listu, je komplicirana. I onda, ako to pojednostavimo i postavimo pitanje, hoće li baka Mara iz nekog sela koja je od svoje bake naslijedila primjerice sjeme rajčice i sijega, uopće znati za tu proceduru da ona svoje sjeme mora upisati na sortnu listu i kako će ona to provesti. Da li je to doista potrebno? Dakle, jasno je da je to potrebno za nekog ko je veliki proizvođač, ko se bavi poljoprivrednom proizvodnjom na velikim površinama i živi od toga. No i tu vidimo, znači, da se opet neke stvari prebacuju na, kad je riječ o doradi, na one koji su za to ovlašteni, što će poskupiti proceduru. I tu ja mislim da je legitimno pitanje da li poljoprivredni proizvođači koji mogu to odraditi uz naravno određene propisane uvjete, procedure i nadzor, bi mogli to ipak napraviti sami, jer bi to bila i jednostavnija i jeftinija procedura. Gospođo Petir, trebamo razgovarati. Naravno. Još samo kratko, kad ćete ovu temu otvoriti na Odboru za poljoprivredu? Pa mi smo čekali u stvari da se ministarstvo kroz jedan proces dijaloga pokuša prvo sa predstavnicima udruga i sektora usuglasiti, da vidimo da li tu ima nekog pomaka u razgovoru. U međuvremenu moram reći da su stigle s druge strane, znači nasuprot onom što udruge tvrde, javio se sektor poljoprivredni, dio znanstvene zajednice koji podržavaju zakon. Mi smo dobili od agronomskog društva, ali i od Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku jedan dopis kojim nas obavještavaju, ali i cjelokupnu javnost, da su oni zadovoljni sa zakonom, da smatraju da će zakon uvesti red na tržište, da postoje određeni problemi kod ilegalnog i necertificiranog sjemena koje treba suzbiti, da smatraju da takozvana tavanuša jest problem kad je riječ o pojavi bolesti,
i oni su znači se izjasnili da su za taj zakon. Ovdje, dakle, mi kao odbor, naravno, ne možemo biti arbitar. Mi ćemo saslušati naravno sva stajališta. Slažem se s vama da je dobro to što će zakon ipak ići u dva čitanja. Gospođo Petir, ovdje ćemo lagano morati završiti ovu temu jer idu naše vijesti, imamo druge obveze. Hvala vam lijepo na gostovanju, hvala lijepa. Naravno, tema će biti u fokusu i mi ćemo je nastaviti pratiti. Hvala lijepa. Hvala vama, pozdrav.